Poštovani gledatelji Večernjeg lista, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu Večernjakovu emisiju. Danas imam čast u svom studiju najaviti mladu gošću, mladu učenicu Emu Donev. Dobar dan i dobrodošla. Hvala. Ema, vi ste jedina učenica iz Hrvatske koja sudjeluje na natjecanju koje potiče kreativno razmišljanje o znanosti. Kako je to zapravo natjecanje? Natjecanje se zove Breakthrough Junior Challenge i to je natjecanje gdje moramo napraviti video od minutu i 30 sekundi koji objašnjuje neku kompleksnu temu znanosti. Ta tema iz znanosti, ona obuhvaća koja se područja? Može biti iz matematike, iz prirodnih znanosti kao biologija ili kemija, matematika ili istraživanje svemira. Koja je to tvoja tema i kako si baš nju odabrala? Ja sam izabrala entropiju, koja je jedan pojam u fizici. Izabrala sam ju zato što mnogi ljudi ne znaju mnogo o njoj i dosta kompleksna. I to uključuje mene koji nisam znala puno o njoj i bilo mi je vrlo teško zarazumjeti. Pa sam zato odlučila nju koristiti u video, odnosno objašnjavati u videu, zato što sam htjela da kroz proces stvaranja videa da ja naučim mnogo toga o nekoj temi umjesto da samo pričam o nečemu što već znam. A kako si uopće saznala za takvo natjecanje i kako se uopće učenici u buduće mogu kandidirati za takva natjecanja koji imaju ovakvih afiniteta? Moja mama je slučajno pročitala to u jednoj knjizi, autor je spomenuo natjecanje, istražila ga i onda mi je rekla kao ovo bi bilo super za tebe i je, super je za mene zato što ja generalno radim videe, imam svoj YouTube kanal i ovo mi je bila kao odlična prilika da mogu napraviti video koji može osvojiti veliku stipendiju za faks. Bilo tko se može prijaviti, mora imati od 13 do 18 godina, odu na, od organizacije web stranicu, naprave video i prijavi se. Ono što je vrlo važno reći da je recimo sada u ovom periodu kada si se ti natjecala da je bilo ukupno 2400 kandidata i među najbolje je izabrano 30 radova. Tko bira najbolje radove? O kakvim se tu stručnjacima radi? Imam više komisija. Prvi dio natjecanja, kandidati ocjenjuju videe. Mm-hmm. To se zove peer-to-peer review. I onda svaki kandidat ocjenjuje pet drugih videa po kreativnosti, po kompleksnosti, koliko su bili zainteresirani i ono koliko dobro objašnjena tema. I onda nakon tog koraka onda ima jedna druga panela ljudi koji su znanstvenici, koji rade nekakve nove istraživanja danas i onda oni odlučuju ovih 30 semifinalista i onda za finaliste ima još jedna panela koji su najbolji znanstvenici danas, kao na primjer Sal Khan, voditelj Khan Academy kojim sam ja koristila za učenje matematike i slično. I onda oni ocjenjuju preostale radove. Da. Ipak, sada 30 radova je dano na ocjenjivanje, odnosno prikupljaju se lajkovi. Mm-hmm. Ajmo malo to pojasniti. Tko treba lajkati? Zapravo mi iz Hrvatske trebamo podržati tebe i tvoj rad. Da. Kako to možemo? Tako da otiđete na Facebook ili YouTube stranicu od Breakthrough Junior Challenge. Njihova zadnja objava je za Popular Vote, gdje svi mogu glasati za njihov najdraži video. I samo stisnite like na moj video. Koliko je potrebno lajkova i da li zapravo svi mi koji ćemo glasati i otići na tu stranicu pomažemo tebi, da li je to konačni način na koji se izabire najbolji rad? To je kao predzadnji korak, ja bih rekla. Mm-hmm. Ljudi koji su sada u semifinalima, odnosno polufinalu, top 15 će ići u finale, a onaj koji ima najviše glasova će ići direktno u finalnu, u finale, bez obzira na išta drugo i onda to mi omogućuje da idem direktno u finale. To natjecanje nosi jednu veliku nagradu. Mm-hmm. Što se može osvojiti na takvom natjecanju? Pobjednik natjecanja, onaj koji završna komisija se odluči, može osvojiti stipendiju $250,000. Njegova škola, odnosno njihova škola, će dobiti laboratorij, izvrstan laboratorij $100,000 i učitelj ili mentor koji je pomagao i inspirirao učenika dobije $50,000 novčanu nagradu. Budeš li pobjednica ti, a mi svi navijamo da budeš, stipendiju ćeš iskoristiti, da li već znaš za koji studij? Ne znam točno gdje želim ići na faks. Znam da bih htjela ići u inozemstvo i u neku
u neki jako dobar faks koji ima dobar program iz fizike i astronomije, odnosno astrofizike. Da, tvoja je zapravo želja biti astrofizičarka. Da, samo u zadnje vrijeme sam se predomišljala, možda bi bila astrobiologinja ili astrofizičarka, ali nikad ne znam što ću na kraju odlučiti, a ipak put u znanost vodi u nepoznata mjesta. Ne znam jesmo li odmah na početku emisije rekli, ali ti tek imaš 14 godina i sada si započela svoje srednjoškolsko obrazovanje u Zagrebačkoj 15. gimnaziji, inače si iz Ivanić-grada. Moram pitati, tko te to tako motivirao za upravo ove predmete prema kojima imaš najviše afiniteta? U početku je to bila mama zapravo, jer dok sam bila dosta manja, mi bi samo rješavali zadatke iz matematike pred pločom, tako da bi se bolje pripremala za školu. I ona je nekako potaknula tu ljubav prema matematici i onda je to preraslo u pohađanje natjecanja i da jako volim matematiku i da rješavam zadatke za zabavu. Ali dok sam ja istraživala matematiku, isto sam otkrila i astrofiziku, to potpuno sama. Jednostavno me interesiralo, odlučila sam malo više pročitati o tome i tako je to sve preraslo. Saznala sam o natjecanju iz astronomije, odlučila sam to pohađati i to je bio kao dream come true. Dobro, sama ste spomenula da nagradu dobiva i nastavnik, odnosno mentor ili osoba koja je to potaknula. Ko će to u tvom slučaju biti? Moja ravnateljica. Ravnateljica moje prethodne škole. Zato što ona je uvijek bila tu za mene i za puno učenika koji su htjeli raditi nešto što ih je interesiralo. Htjela sam više nadati iz astronomije, nitko drugi nije. I ona je organizirala sve da ja mogu ići. I uvijek je bila tu kad god mene nešto interesiralo i druge učenike. Bila je super potpora generalno školi i prije korone dok sam više na robotiku uvijek je bila sa mojim ekipom i navijela za nas i to je jednostavno bilo jako lijepo. Koliko upravo takvi angažmani ključnih ljudi u obrazovanju znače vama učenicima? Ti ovo cijeniš, ali koliko to cijene recimo tvoji kolege? Kolika je važna njihova uključenost u vaše interese? Jako je važna. Jako je važno da svi ljudi u školama ili slično da budu tu za učenike i da ih potiču da rade što god ih interesira. Mislim da je to jako važno. E sad, Ema, matematika je noćna mora za veliku većinu učenika. Slažem se. Oni uglavnom idu, nekako su čak i većina uvjerila samo sebe da ne zna taj predmet. Pa koje su to tajne lakšega svladavanja matematike? Ima li ih uopće? Pa mislim da jedna stvar je da, da se uči iz pogrešaka. Jako puno djece, uključujući mene, je u početku mislilo da ako napravim nekog grešku iz matematike, da nešto nisam znala, da sam krivo izračunala, joj, minus sam krivo prebacila, da to znači da automatski ja ne mogu rješavati takav tip zadataka, da ja ne znam matematiku. Ali to je zapravo jako krivo. I znam iz iskustva da to jako puno te potiče da ne radiš matematiku i onako obeshrabruje, ali zapravo treba razmišljati o pogreškama na pozitivan način, kao nešto što znam da sam krivo i sad idući put budem to popravila. I onda idući put znaću da nešto je bilo krivo ili da sad ovaj put neću prebaciti minus krivo ili tako nešto. Znači vježbanjem do savršenstva. Pa tako bi se reklo. Sudeći po svim tvojim interesima, da li si zadovoljna sa mogućnostima koje su pred tobom u različitim serama, počevši od škole pa do izvannastavnih aktivnosti, ili misliš da ipak tu treba nešto mijenjati i učenicima ponuditi više mogućnosti? U mojoj osnovnoj školi mislim da bi trebalo više mogućnosti. Zato što puno djece se zainteresira za nešto, ali ih uvijek strah probati to, kao što ako ne budem dobar ili slično, i mislim da bi se to trebalo potaknuti, da bi trebali probati što god oni vole ili žele. I sad u Mijevcu imam puno mogućnosti, ali mislim da bi osnovnoj školi isto trebali imati takav angažman prema svim predmetima, ne samo STEM-u, nego i prema povijesti i umjetnosti i slično. Koliko su zapravo ostali predmeti nasuprot STEM-a podcijenjeni ili precijenjeni?
Mislim da su svi predmeti jednako važni. Vjerojatno ćemo neki više koristiti u životu nego druge. Mislim da ću više koristiti matematiku u životu nego glazbeni. Ali mislim da je jako bitno znati puno toga o glazbenom i umjetnosti, jer onda ju više cijenimo, više ju razumijemo i možemo se razgovarati s bilo kim tko voli glazbu ili slično za druge predmete. Neke stvari su opće kulture da bi se trebale znati. Ali mislim da to je sve jako interesantno učiti u različitim gledalištima ljudi i od svih raznih predmeta koje možemo naučiti. I mislim da bi se svi trebali jednako angažirati za predmete, tako da vidimo što nas zapravo interesira. Kako vi mladi shvaćate i koliko zapravo je u vašem poimanju važno obrazovanje? Pitam to u kontekstu svih situacija i događaja u kojima živimo. Često se spominje Hrvatska kao mjesto, eto tako, slučajno, gdje naši mladi odlaze van. Kako shvaćaju li učenici važnost obrazovanja i da je to zapravo jedini kapital koji ne može nitko uzeti? Mislim da što smo stari, više shvaćamo vrijednost edukacije, ali dok smo u osnovnoj, jako puno ljudi zanemari edukaciju, kao to je samo škola, nije mi to sad najvažnija stvar na svijetu, ali zapravo i je u jednom smislu, jer bez školovanja u današnjem svijetu je jako teško nešto napraviti. Mm-hmm. I generalno mislim da bi se svi trebali školovati i da bi svi trebali imati nekakvo znanje o bilo čemu, što god ih interesira. Ne moraju biti fantastični matematičari ako ih to ne zanima, ali da ih zanima, ne znam, glazbeni, da mogu, da imaju šansu biti fantastični muzičari ili slično. Iako je još jako rano za ovo pitanje i sama si evo spomenula da razmišljaš i u nekim drugim područjima, kako sebe vidiš za nekih 15 godina? Jesi li ovdje u Hrvatskoj? 15 godina? Vjerojatno nisam. Vjerojatno bi bila na faksu i tamo predavala gdje sam studirala ovaj doktorat. Predavala bi, radila bi istraživanja, pokušavala bi povećati znanstvenu komunikaciju u svijetu i mislim da se tamo sebe vidim. Uh-huh. Imaš još prilike, barem po godinama, sudjelovati na natjecanju na kojem si se sada prijavila. Hoćeš li i u buduće nastaviti ukoliko ovo natjecanje ne prođe u korist tvoje pobjede? Naravno. Mislim da iako ne dođem do finala ili da ne pobjedim, mislim da to što sam uspjela je super i da je to samo pogreška koju iduće godine mogu popraviti i da iduće godine je sve bolje i bolje. I mislim da tako treba razmišljati prema životu. Koliko tvoji prijatelji iz razreda u koji si tek krenula, evo sad je drugi tjedan škole, znaju za tvoj uspjeh i znaju za tvoje natjecanje? Ne znaju još zapravo. Dobro, nisi nikome ništa govorila? Nisam, ne. Dobro, a vjerujem da ćemo ih malo motivirati da i oni podrže lajkom tvoj rad. Da. Ema, želim ti puno uspjeha. Pri kraju ove emisije samo ću te još zamoliti da našim gledateljima kažeš kako oni mogu podržati tvoj rad i gdje je točno još jedan put. Znači, možete otići na web stranicu Breakthrough Junior Challenge i na vrhu stranice će vam pisati linkovi za njihov Facebook page i za njihov YouTube page gdje možete glasati za moj video, samo stisnući like. Točno je naznačen tvoj video, neće niko pogriješiti. Piše ime i iz koje zemlje je video. Ema, hvala puno. Čekamo rezultate. Rezultate ćemo znati kada? Početkom studenog ili nakon sredina. Onda se, vjerujem, i tada vidimo u ovoj emisiji. Ja se nadam. Da. Poštovani gledatelji, hvala i vama i srdačan pozdrav.